Prije točno 20 godina u rano jutro skupina terorista otima 4 zrakoplova u SAD-u i napada tornjeve blizance Svjetskog trgovačkog centra u New Yorku, a potom i zgradu Pentagona. 4. oteti zrakoplov nije ispunio svoju ubilačku misiju, putnici su pružili otpor i spriječili napad. U jednom danu ubijeno je gotovo 3000 nevinih ljudi, 25.000 je ozlijeđeno. SAD je locirao krivca, ekstremna islamistička skupina Al-Qaida, njezino utočište Afganistan. Ondje se svojedobno njihov lider Osama Bin Laden s mudžahedinima borio protiv Sovjetskog saveza. I već u listopadu počinju zračni napadi SAD-a i saveznika na Talibane i Al-Qaidu. Uz specijalne snage na terenu i borce Afganistanskog sjevernog saveza, Talibani su poraženi i protjerani u planinske vrleti. Potraga za neprijateljem broj 1, Bin Ladenom, međutim, nije urodila plodom. U travnju 2002. Amerikanci počinju s izgradnjom prijelazne vlasti i obnovom Afganistana. Za prvu ruku odobrava se 38 milijardi dolara. U proljeće 2003. SAD se okreće prema Iraku. Od režima Sadama Huseina traži da preda oružje za masovno uništenje, a kada to nije učinjeno, počinje velika vojna operacija. Nakon samo 3 tjedna Amerikanci ulaze u Bagdad. Idućih godina na ruševinama iračke države stvara se nova prijetnja. Islamska država u Iraku, dotad bliska Al-Qaidi. Pridružuju im se mnogi bivši pripadnici Sadamovih snaga sigurnosti, a od 2010. njihov je emir Abu Bakr al-Baghdadi. A skupina postaje poznata kao Islamska država Iraka i Levanta, Daesh na arapskom. 2011. američka vojska počinje povlačenje iz Iraka, gdje nota bene nikad nisu pronađeni dokazi o oružju za masovno uništenje. U svibnju te godine, u dramatičnoj akciji američkih specijalaca iz postrojbe SEAL pod okriljem noći u okolici Abbottabada u Pakistanu likvidiran je Osama Bin Laden, 10 godina nakon početka lova na njega. Njegova Al-Qaida već je godinama prije znatno oslabljena. Tih godina ISIL je nedvojbeno najveća prijetnja. Tijekom 2014. kontrolira trećinu Iraka i velike dijelove Sirije, gdje je inače bijesni složeni građanski rat. Čini monstruozne zločine diljem svijeta. 2015. zato počinje velika kampanja zapadnih sila, a zatim i Rusije protiv ISIL-a i do kraja 2017. svedeni su na ostatke ostataka. 2019. na sjeverozapadu Sirije, pri napadu američkih specijalaca, vođa ISIL-a al-Baghdadi aktivira eksploziv, ubija sebe i 2 djece. U veljači 2020. predstavnik SAD-a i vođa Talibana sastaju se i potpisuju sporazum o dovođenju mira u Afganistan. U dogovor nije uključena tadašnja vlada u Kabulu. Amerikanci obećavaju da će se povući do svibnja 2021. Novi predsjednik Joe Biden produljuje rok za povlačenje Amerikanaca na kraj kolovoza, a onda se sredinom tog prošloga mjeseca iznenađujuće brzo raspadaju afganistanska vlast i vojska. Talibani preuzimaju kontrolu. Iz zračne luke u Kabulu u 2 tjedna evakuirano je više od 120.000 ljudi. U napadu ISIL-ova bombaša samoubojice ubijeno je gotovo 170 ljudi, među kojima i 13 američkih vojnika. I tako, Talibani su obećali svijetu da više neće, kao prije 2 desetljeća, pružati utočište terorističkim organizacijama. Prije 4 dana imenovali su novu afganistansku vladu, sastavljenu velikim dijelom od tvrdolinijaša.